Zoom je aplikacija koja se koristi za audio ili video pozive. Radi preko mobitela, računala ili tableta. Mogu se organizirati sastanci, dijeliti ekran, razgovarati. Sadrži sistem dopisivanja, dodatna proširenja za bolje prezentiranje, filtere za kamere i zvuk, te još mnogo toga. Kompaniju Zoom osnovao je Eric Yuan 2011. godine. Beta verzija aplikacije izašla je 2012. a prva stabilna verzija krajem siječnja 2013. godine. Kako bismo prikazali koliko se Zoom koristi, upotrijebili smo minute sastanka, to jest mjeru minuta provedenih u svim Zoom sastancima. U prosincu 2013. Zoom ih je imao 200 milijuna, u lipnju 2016. 6 milijardi, a u veljači 2019. 60 milijardi. Tako je Zoom nastavio lagano rasti do početka 2020. a tada postaje malo popularniji. U travnju 2020. su zabilježene 2,6 bilijarde minuta sastanka. To je nevjerojatni porast od 2600%. Takve brojke se nastavljaju kroz 2020. s vrhuncem u listopadu. Sličnu stvar pokazuju i podaci o broju preuzimanja. U 2019. iznosio je 16 milijuna. Možete vidjeti koji postotak skidanja iz App Store-a, a koji iz Play Store-a. Izračunali smo i postotak preuzimanja Zooma u usporedbi sa svim ostalim aplikacijama. U ovoj godini vidimo da je to samo 0,022%. U 2020. zbog odlaska u lockdown i online nastave, Zoomova popularnost naglo raste. Odgovoran je za skoro 2% svjetskog preuzimanja aplikacija. Dalje, u 2021. kako se stanje poboljšavalo, broj preuzimanja se lagano smanjio, a Zoom ostaje kao jedna od najpopularnijih aplikacija videotelekomunikacije. Koliko god izgledalo da je COVID-19 utjecao isključivo pozitivno na porast popularnosti Zooma, cijene dionica nam govore detaljniju priču. Zoom je s dionicama krenuo trgovati 18. travnja 2019. u početnoj vrijednosti od $62. Dionice su uglavnom bile stabilne, varirajući između $60 i $100. Početkom veljače 2020. cijena je počela rasti, a prvi veći skok u vrijednosti bio je krajem svibnja 2020. s porastom od $75. Sredinom kolovoza cijena je iznenadno skočila, činim će taj period vrhuncem Zoomovih dionica, opet zbog lockdowna i online nastave. Svoju najvišu cijenu dosegao je 16. listopada 2020. u iznosu od skoro $600. Visoke cijene kratko su trajale, sve je krenulo nizbrdo sredinom kolovoza 2021. Poznat je takozvani Zoom bombing, neželjeni upad nepoznatih osoba koje uglavnom dijele vulgarne materijale. Ujedno se dovelo pitanje zaštita i privatnost Zooma, za koje se pokazalo da nije u potpunosti obećavajuća. Zoomova povijest broji mnoge pritužbe na slabi obrambeni mehanizam, manjak end-to-end enkripcije, nepostojeću zaštitu podataka, slabe lozinke. Čak postoje pritužbe kako Zoom prodaje korisničke informacije. Zbog toga današnja vrijednost iznosi $176 i svakodnevno se smanjuje. Hvala na pozornosti, nadamo se da vam se rad svidio.